Kako sam ja stvorio novac i što sam naučio o njemu? Pa ima puno uvjerenja o novcu, kao da bi dobio novac, prvo ga moraš voljeti. Jedna od većih gluposti koje sam čuo. Uvijek isključivo pričam iz osobnog proživljenog iskustva, ne iz pročitanih knjiga, pa ću tako i sada. Prošao sam put od potpunog siromaštva u djetinjstvu, hraneći se u Caritasu, do potpunog obilja koje dijelim. I to iskustvo sam zaslužio samo zato jer mi je bilo nevažno. Iako sam brzo shvatio nužnost novca, ali nikad nisam davao važnost tom istom novcu. Ja sam davao važnost stvaranju i iskustvu koje ću steći na tom putu, a novac je došao samo kao posljedica toga. Ljubav i istina je uvijek u sredini, pa tako i kod pitanja novca. Moramo prihvatiti njegovu nužnost i odbaciti sva uvjerenja koje ne prihvaćaju tu stvarnost. No isto tako, ne smijemo se vezati uz vrijednost novca i tražiti potvrdu vlastite vrijednosti kod njega. Kao i svako iskustvo, ja želim što više novaca svim ljudima, samo kako bi shvatili da se tu ne nalaze odgovori koje traže. Jer odgovor se nalazi u ljubavi i stvaranju.